Nedavno je predstavljena knjiga Loši lijekovi britanskog autora Bena Goldacra, koja otvara mnoge zanimljive teme. Kao što smo već i na početku emisije najavili, govorit ćemo o lijekovima, o kompanijama koje ispituju te lijekove, o raznim istraživanjima. S nama je doktor znanosti Antonio Šibare, znanstveni savjetnik na Institutu za fiziku u Zagrebu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Jesu li, doktore, lijekovi stvarno tako loši kao što ih je Goldacre opisao? Ne, lijekovi nisu tako loši. Goldacre upozorava na to da postoje lijekovi koji su loši i ako izgubimo nadzor nad kontrolom lijekova, da mogu postati još loši. Goldacreova knjiga nije razlog da izgubimo povjerenje u farmaceutsku industriju i zapadnjačku medicinu. Ona upozorava na to da su procesi kontrole nešto nad čim mi kao javnost moramo imati nadzor. A koliko su znanstvenici ili znanstvenici istraživači odgovorni za kvalitetu samog lijekova? Znanstvenici i istraživači su iznimno odgovorni zato jer krajnji korisnik, pacijent, često zaboravlja da je ona mala tabletica koju uzima dva puta dnevno zapravo potječe iz nekakvog istraživačkog laboratorija, često čak i javne ustanove kao što su sveučilišta. Dakle, proces stvaranja lijeka potječe prvo od temeljnog, često fundamentalnog istraživanja, preko kliničkih ispitivanja, dakle testiranje učinkovitosti lijeka na jednom određenom skupu ljudi, pa preko kontrole, regulacije, odobravanja od regulatornih agencija, pa onda plasiranja lijeka prema javnom zdravstvu, prema konkretnim liječnicima koji vam taj lijek prepisuju, pa sve do konačnog pacijenta. Na početku cijelog tog procesa se nalazi temeljna znanost i istraživanje. Goldacre pokazuje da su interesi profita i kapitala zapravo korumpirali mnoge, ako ne i sve od tih koraka, pa čak i fundamentalno znanstveno istraživanje koje se nalazi u samom korijenu nastanka jednog lijeka. Što to znači da je kapital, dakle, ušao među znanstvenike koji počinju i koji su zapravo prvi u tom lancu odobravanja lijekova, odnosno stvaranja lijekova, i da su znanstvenici ti koji imaju najveću moralnu odgovornost da ne popuste pred tim? Moralnu odgovornost imaju mnogi ljudi u tom lancu, najviše vjerojatno regulatorne agencije koje odobravaju sam lijek, ali postoji moralna odgovornost i kod znanstvenika koji objavljuju konkretne studije o samom lijeku, o njegove učinkovitosti, i bitno je da te studije budu obavljene u skladu sa znanstvenom etikom, u skladu sa znanstvenom metodologijom, da su provjerljive, da su korektne s obzirom na statistiku koju su proveli, jer je to jedan od važnijih koraka za odobravanje i krajnje korištenje lijeka. A koliko je marketing u cijeloj toj priči opasan? Odnosno, je li oglašavanje ono što često dovede krajnjeg, odnosno kupca, u zabludu? Nažalost, marketing je tu dosta opasan, zato se marketing lijekova posebno regulira u državama, jer nažalost, industrija i profit mora, da bi prodao svoj proizvod, stvoriti nekakvu potrebu za njim. Vas netko mora uvjeriti da kupite njegov proizvod, dakle stvara potrebu. Kod lijekova je stvaranje potrebe posebno opasno, jer to znači da stvara potrebu kod vas kao bolesnika. Da trebate ako možda taj lijek. I nismo bolesni, ako nam to možda i ne treba. Postoji potencijal da se i to dogodi, da. U Splitu nas čeka izvanredna profesorica i znanstvenica Medicinskog fakulteta u Splitu, profesorica doktorica Livija Puljak. Livija, dobro jutro. Vjerujem da ste slušali dio ove priče što nam je iznio doktor Šiber. Pa sad, pitanje za vas, kakva je povezanost farmaceutske industrije i marketinga? Knjiga Loši lijekovi je zaista jako dobro napisana i dokumentirana i na jako puno dobrih primjera pokazuje da marketing ima jako veliku ulogu u promociji proizvoda farmaceutske industrije. Doktorice Puljak, zašto ste naglasili važnost dostupnosti rezultata istraživanja? Odnosno, zašto se prema vašem mišljenju namjerno žele sakriti neki rezultati nekih istraživanja? To nije samo moje osobno mišljenje, jako je dobro dokumentirano u povijesti medicine, osobito u novijoj povijesti istraživanja farmaceutske industrije, da se jako često skrivaju rezultati istraživanja, osobito kad se radi o rezultatima koji sponzoru, odnosno farmaceutskoj industriji koja je platila to istraživanje, ne idu u prilog. I takva situacija nikome od nas ne pomaže, a osobito pacijentima kojima bi ti podaci i ta istraživanja trebali pomagati. Rješenje je dakle u neovisnim istraživanjima. Ima li ih kod nas? Kakva su vaše iskustva?
Postoje neovisna istraživanja, međutim moramo biti svjesni da su istraživanja u farmaceutskoj industriji jako skupa, pogotovo ako se radi o novim lijekovima. Tako da nije realno očekivati jako puno neovisnih istraživanja. To bi naravno bilo idealno da to možemo napraviti. Postoji li ikakav savjet za sve one koji su eto doma pred recimo televizorom, računalom ili nekom platformom gdje imamo reklame za lijekove? Kome se obratiti? Koga pitati? A preporučujem građanima da pročitaju knjigu Loši lijekovi, da se za savjete o zdravlju jave svome liječniku i također da traže najbolje dokaze iz znanstvenih istraživanja o svome zdravlju. I na taj način mogu više učiniti za svoje zdravlje. Doktorice Puljak, hvala vam lijepa. Vratit ćemo se u naš studio. Doktore Šiber, je li moguće da kad vidimo reklamu za neki lijek koji nam zapravo uopće nije potreban, osjećamo da smo bolesni, da nam treba, zapravo tu pričamo o tome koliko marketing utječe na nas, koliko nas čini bolesnim. Nažalost je moguće. Marketing zbilja radi na taj način da stvara u vama određenu potrebu, a svako od nas je nažalost u situaciji da je vidio mnogo bolesti i da se svako od nas pomalo boji bolesti. Zato je upravo marketing jako opasan kad dođe do lijekova. Mnogi bi možda iz straha prema ovim lijekovima koji se reklamiraju jednostavno otišli prema alternativi, prema homeopatiji. Je li to rješenje? Ne. To i Golda Ekar kaže i to je ono što ja želim posebno naglasiti. Dakle, najbolji lijekovi koji mi poznajemo su rezultat zapadnjačke znanosti i zapadnjačke medicine. Današnje civilizacije uopće ne bi bilo bez antibiotika, bez cjepiva, bez molekularnih lijekova koji se recimo bave smanjuju zgrušavanje krvi, bez niza tih istraživanja za koje znamo da su učinkovita. Ono što, na čemu trebamo inzistirati je da se ne pervertira autoritet ljudi koji nam te lijekove serviraju, autoritet liječnika, da se ne potkupljuje od strane farmaceutske industrije i autoritet znanstvenika koji sudjeluju u istraživanjima nad tim lijekovima. Dakle, mi moramo inzistirati da kao javnost imamo kontrolu nad svim tim mehanizmima odobravanja lijeka da bismo bili sigurni da je konačni lijek koji dolazi na tržište u javnom interesu prije interesa profita. Već drugi put spominjate da kao javnost moramo imati kontrolu. Imamo li kontrolu u Hrvatskoj? U Hrvatskoj imamo agenciju koja se bavi tim stvarima, regulacijom lijekova, odobravanjem lijekova na tržištu. Ona je vjerojatno vezana i na, mnogo na evropsku agenciju koja se bavi istim stvarima. Na američkom nivou postoji također Food and Drugs Administration. Dakle, postoje ljudi kojima smo mi poklonili svoje povjerenje i u čiji autoritet i brigu za javni interes vjerujemo. Znači, ne sumnjamo u to da su potkupljivi eventualno. Moramo sumnjati, nažalost. Golda Ekar kaže da moramo sumnjati, jer on pokazuje čak i primjere gdje farmaceutska industrija financira svaki od tih koraka u odobravanju lijeka, pa čak i udruge pacijenata. Doktore Šiber, hvala vam na jutrošnjem gostovanju.